izvor, mirna voda i odjednom se surve. To je u stvari glavni izvor reke Moravice. A ovdje se ne čuje voda, vidi. Mirno. A da li ima i tu vode? Što je u stvari glavni izvor. E, ali vidio je da je tu, koliko je ovo ovdje gdje je obrasno, ovom pravom, što lepo tamo. Vidite što je u stvari ovdje negdje izvire. Evo ga. Ovdje je u stvari izvor. Vidiš? Pogledaj, i tu malo se spušta, pa izvire tu, vidiš? Evo, i tu malo teče i ide tamo. Čuješ? Eto. Šta ti je priroda stvorila?